A u Haškoj sudnici svjedočenje u predmetu protiv Radovana Karadžića završio je Sulejman Crnčalo. Karadžić je u današnjem dijelu unakrsnog ispitivanja pokušao dokazati da je s područja opštine Pale otišla tek 1/4 Bošnjaka, te da ni oni nisu protirani, već su to učinili dobrovoljno. Čak su tražili od opštinskih vlasti da im odobre iseljavanje, utvrdio je Karadžić, što je Crnčalo u cijelosti negirao. Želeći dokazati kako su Bošnjaci imali naoružanje, Karadžić je pitao svjedoka o njegovu sudjelovanju u vojnim vježbama, obveznim za rezervni vojni sastav kao i rezervni sastav milicije. Na upit jesu li nosili oružje nakon vježbe kući, svjedok je potvrdio saznanje da je tako bilo kod rezervnih milicajaca. Je li se i tada nosila kući uniforma, oprema, ponekad i oružje? Ja sam bio takav rod vojske, nisam mogao tenk dotjerat kući da ga parkiram u avliju. Ustrajući u tvrdnji da su Bošnjaci bili naoružani prije izbijanja rata, Karadžić je predočio izjavu Seada Memića nakon njegova uhićenja, u kojoj kaže da je iz Sandžaka nabavio i prošvercao 5000 komada automatskog oružja i da je za to znao cijeli vrh SDA kao i bošnjački čelnici u Republičkom MUP-u. Svjedok je negirao da ima ikakve veze sa švercom oružja, niti saznanja o tomu. Optužen je nadalje tvrdio kako su Bošnjaci htjeli dragovoljno otići iz Pala. Ja sam preživio ove stvari o kojim vi sad komentarišete. Ne možete me nikako ubijediti da smo mi dobrovoljno otišli, da smo dobrovoljno poslali, vi ćete me sad razumjeti, da smo dobrovoljno poslali fukare. Šta smo ponijeli sa sobom? Ponijeli šta je kome moglo u dvije ruke stati, kese, ništa drugo, sva imovina ostala. Nije niko pitao šta ćemo biti s autom, šta ćemo biti s kućom. Izlazi iz kući, ponesi šta možeš u rukama ponijeti. Je li to dobrovoljno? Optuženi je u prilogu tvrdnjama pokazao i ugovor o zamjeni kuće između svjedoka, njegovog brata Tajiba i Dragice Subotić iz Pofalića u Sarajevu, ali je svjedok kazao kako je taj ugovor potpisao pod prisilom. Iako je tvrdio kako su ti ugovori potpisivani po odluci lokalnih vlasti privremeni, iz drugog predočenog dokumenta te iste vlasti vidi se da su korisnike imovine ne Srba smatrali i nazivali vlasnicima.